Dobro jutro, dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, imamo jako puno posla, u principu nećemo ni stići vjerojatno sva pitanja postaviti jer jednostavno naša vrla vlada, ali sve što se događa oko nas iziskuje puno komentara, analize, ali naravno pitanja. Otvorio bi sa tom slavnom softverskom aferom ili ti SMS-ovima koji se u zadnje vrijeme pojavljuju u našim medijima. Pa tko je za vas AP, ako uopće želite komentirati? To više nije stvar komentara, svakom u ovoj državi je jasno da je AP Andrej Plenković predsjednik vlade. Dobro, što se tiče samog Plenkovića, on to nije opovrgnuo per se da je on ili nije AP, ali s neke strane, kako bi vi ocijenili reakciju naše vlade na te SMS poruke, poglavito primjerice Marka Milića koji kaže da se taj gospodin koji se spominje u SMS porukama zaposlio godinu dana ranije. Vrijeđa li vlada naša IQ ili ovdje zbilja postoji neka instanca gdje bi sve ono što oni govore moglo zapravo biti istinito? Vrijeđa IQ, vrijeđa dostojanstvo hrvatskih građana, ponižava institucije, a to si mogu dozvoliti zato što znaju da su institucije slabe. A mislim da postoji još jedan psihološki fenomen kod samih HDZ-ovaca. Naime, njima je to nešto uobičajeno. Meni se čak čini da oni u svom tom mentalnom sklopu naviklom na 30 godina besprizorne pljačke smatraju da je ovo nešto što je sastavni dio njihovog radnog dana i nešto uobičajeno, nešto što samo po sebi njima ne predstavlja problem. Ja vjerujem da oni doista ne vide da ovakve situacije predstavljaju čistu trgovinu, utjecajem i pogodovanje. Jučer je bila u Saboru rasprava o Zakonu o vodi i Zakonu o obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, pa je bila ministrica resorna, gospođa Marija Vučković. Ja sam ju baš pitala, s obzirom da je ona sama sudjelovala u takvim kontaktima i preporukama i preispitivanjima vezano za nečije zapošljavanje, ona doista ne vidi nikakvu svoju odgovornost ili krivnju za to što je radila. Njima je to sve skupa normalno, da. A nije. Nije. To je ono što uništilo hrvatsku državu, to je razlog iseljavanja. Okay. Jer nismo svi u istim prilikama i nemamo svi iste šanse. Neki kažu da je dosta znakoviti tajming kad su ove SMS poruke izašle. Vladajući kažu te poruke kolaju među medijima već mjesecima i da nije slučajno da su izašle baš ovih dana. Jel vi smatrate da je to istina i zašto bi to neko čuvao? Sprema li se nešto veće? Ajmo to tako gledati, vi ste i pravnica, pa možda imate nekakav bolji uvid u to. Je li ovo jedan setup, nazovimo to tako engleskim slengom, za neke optužnice protiv onih najviše rangiranih? Nadam se da da. Inače, mislim, to zna svaki pripravnik koji je radio u bilo kojem ozbiljnijem tijelu koje se bavi borbom protiv korupcije i istraživanjem kriminaliteta, uvijek se prvo ulovi mala ribica ili manja ribica, pa se ona stisne, pa kad ribica propjeva i iznese neki veći stupanj inkriminacije, onda se lovi ona veća. Da, ali dosta zanimljivo, padali su ministri, padali su visoki dužnosnici HDZ-a posljednjih nekoliko godina, ali gotovo ni u jednom slučaju, ako se dobro sjećam, nitko nije padao s njima do sada. Pa baš ne bih rekla da su nisam padali. Nisam 100% siguran, ali primjerice ono, imamo uhićenje, imamo gospođu Žalac, imamo gospođu Rimac koji su duboko inkriminirane vjerojatno, a opet s druge strane nemamo ta neka priznanja, nemamo zviždače ili ajmo reći pokajnike, možda najpreciznije, koji bi onda otvorili tu širu sliku. Nisu oni baš pali, oni su samo malo sklonjeni u zavjetrinu, pa mi imamo i saborske zastupnike sa optužnicama, pa nikom ništa. A to je tako zakonski, jel tako? Pa mislim, puno toga u sustavu našem ne funkcionira kako treba. Zašto nisu pale veće ribe? Zato što su nam državna tijela slaba, pravosuđe nam je slabo, sporo i neučinkovito. A evo, samo da se vratim na ono vaše pitanje da SMS-ovi kolaju u medijima mjesecima. Sjetimo se ne tako davne afere Borg. Da. I tada su iskazi sa USKOK-a mjesecima kolali među raznim novinarima, pa se novinari nisu usudili objaviti iz razloga što nisu imali potvrdu da su ti iskazi autentični, nije se znalo kako su zapravo procurili do medija. I bivši glavni državni odvjetnik Dražen Jelenić je dugo novinarima odbijao potvrditi
da su to stvarno pravi iskazi. Čak sam i osobno na neki način sudjelovala u tome da ga se pritisne i da to prizna. E tako je to dospjelo u medije. Jel bi se ova afera, točnije možebitna afera, mogla usporediti s onime što se događalo prije nekoliko mjeseci, poglavito u slučaju Borisa Miloševića, možda i bivšeg ministra Aladrovića? Jesu li ove poruke koje sad vidimo, ajmo reći, nekome galu sa onima, znamo kako su dotični akteri završili koji su bili ovog akteri tih SMS-a? Dakle, meni je to sve skupa itekako sporno. Ja smatram da tu bi trebalo doći do pokretanja postupka. Smatram da bi do pokretanja postupka trebalo doći i u odnosu na Gordana Jandrokovića, koji se sad više nigdje ne spominje. Zašto? Svojevremeno, pa kažem, to je jedna od tih temica i aferica koje su prošle ispod radara, zato što ih je netko u tom trenutku trivializirao. Mm-hmm. Ali sjetite se kada je Maja Đerek istupila sa svim svojim saznanjima vezano za poslovanja tvrtke Državne nekretnine d.o.o. Mm-hmm. Pa se tu uspostavilo da je Gordan Jandroković eto telefonski nazvao Frku Petešića ili koga već, pa su onda oni zvali Državne nekretnine da se urgira na način da se jednom od zakupaca poslovnog prostora u vlasništvu države ne naplaćuje zakupnina. To je za mene jedan od oblika trgovine utjecajem. Gordan Jandroković je sam čak i priznao da se taj telefonski razgovor dogodio, ali to njima nije ništa sporno. Oni su naprosto navikli na taj obrazac ponašanja i samim time što je on toliko učestao, što je on svakodnevan, oni u tome ne vidi ništa inkriminirajuće. Da, dosta znakovito, nitko od aktera iz ovih posljednjih SMS-ova zapravo nije opovrgnuo stvarnost tih poruka, čisto su ih pokušavali objasniti sa kontekstom. Vidjet ćemo što će nam donijeti budućnost po tom pitanju, ali u svakom slučaju tek smo otvorili temu, svakako je nećemo danas zatvoriti. Vaše nekako mišljenje, rad DORH-a? E pa, sad ću se nadovezati na ovo što ste rekli, što je budućnost? Da. Smatram da u DORH-u postoje kvalitetni ljudi koji svojim životom ili kvalitetom svog života plaćaju svoj rad. Ima izrazito požrtvovnih, poštenih ljudi, međutim, mogu li oni doista biti neovisni ako glavna državna odvjetnica nema dostatan stupanj samosvijesti i prodornosti? Ne mogu. A drugo, to su tijela koja su, s obzirom na ovu inflaciju afera i kaznenih predmeta, podkapacitirana, kadrovski podkapacitirana. Mi u USKOK-u, koji ima područje nadležnosti za čitavu Republiku Hrvatsku i nadležan je za sve ove korupcijske afere i brojne druge o kojima javnost nema informacije, nema saznanja, svega 33 pravosudna djelatnika. Pa da su Avengersi, ne bi mogli potaracat. Koliko bi ih trebalo biti, vi ste u struci, evo čisto da vidimo, koliko je to zapošljavanje, još puta 3, pa sad puta 2 ili malo manje? Puta 33 ili 300. Aha. S obzirom na ovaj broj, di je problem Hrvatske? Problem je u tome što mi nemamo jednu korupcijsku aferu kao nekakav, ne znam, kao nekakvu anomaliju, kao nešto što se rijetko događa. Nama je ona ukorijenjena u svakodnevni obrazac djelovanja tijela javne vlasti. I zato se ne može broj djelatnika u tom represivnom aparatu u Hrvatskoj uspoređivati sa brojem djelatnika primjerice u Austriji. Jer je u Austriji to doista raritet, a politička kultura i politička odgovornost je nešto drugo, a kod nas je pravilo. Da. Čim si na javnoj funkciji, nešto ćeš zamuljati, zamračiti, ukrasti, pronevjeriti. Da, eto, sad jedno pitanje koje svakako vjerojatno i zanima javnost, ovi SMS-ovi, to su strana tužiteljstva navodno nešto pripremala, da je DORH došao do tih papira, točno državno odvjetništvo, i da ih uopće nije htio procesuirati. Neki kažu da je upravo zato što se u tim SMS-ovima spominje taj famozni app. Pa treba li Zlata Hrvoj Šipek u Sabor, treba li odgovarati na pitanja zastupnika, hoće li se to dogoditi i kada? Ona je najavila da će doći, osim toga postoje i godišnja izvješća koja po nekom redovnom tijeku stvari moraju doći na dnevni red, sigurno će biti puno pitanja za nju, već je imala jednu vrlo otužnu i sramotnu presicu sa ravnateljicom USKOK-a. Nadam se da će sada imati pripremljenije odgovore na koje neće degradirati instituciju u cijelosti. Ali pitanje je dosta bjelodano. Kao kako bi, pitanje za nju, ne za vas, naravno. Da, pitanja su bjelodana, mora naprosto shvatiti da se ovdje ne radi samo o njoj. Ovdje se radi o tome koliko ćemo svi mi kao država ozbiljno shvatiti tijela kaznenog progona. Ali jednu stvar bih samo htjela napomenuti.
Dakle, ajde da se sad ne radi o Zlati Hrvoj Šipak, da se radi o, o najprodornijem, najmoćnijem glavnom državnom odvjetniku. Kada imate situaciju koja kompromitira predsjednika vlade, doista je odgovorno i, i trebalo bi tako biti da se tome pristupa s pažnjom. Kad kažem s pažnjom, to ne znači staviti nešto u ladicu, nego prikupljati dokaze da su izrazito čvrsti i izrazito jaki, jer bi bilo kudi kamo štetnije da se olako pokrene kazneni postupak koji naravno ima svoje i političke implikacije, a da niste 100% sigurni da taj predmet možete dotjerati do kraja. Dobro, s druge strane, opoziv premijera, pokrenuo ga je Domovinski pokret formalno, ako se ne varam, je li oporba u potpunosti sjedinjena po tom pitanju u ovom trenu? Pa vjerujem da je, samo je pitanje tko je sve oporba. Da, to je dosta zanimljivo u zadnje vrijeme definicija oporbe, prije se točno znalo ovoga na kojem političkom spektru leži oporba, jer smo imali lijeve ili desne na vlasti, sad je to dosta ovako jedna heterogena cjelina, dosta zanimljivo. Nije problem u toj heterogenosti, dapače, pa htjeli smo više stranačije, htjeli smo da se glas različitih društvenih grupacija, od kojih su neke možda konzervativnije, desnije, neke su nešto malo liberalnije, neke se bave zelenim politikama. Htjeli smo taj pluralizam u društvu i htjeli smo društveni dijalog, pa ćemo se oko nekih tema složiti, oko nekih tema ne. Ali gdje je granica tko se smatra vjerodostojnom oporbom, a tko je tu prikriveni spavač? Pa evo gledajte, gledajte semafor na dan glasanja, pa ćete vidjeti da niti jedna oporbena inicijativa oko koje se makar kroz raspravu svi izjašnjavaju da su zapravo na istoj valnoj duljini, ali onda ne glasaju primjerice protiv Branka Bačića kao novog ministra ili čitav niz takvih tema gdje se zapravo ocrtava ta linija distinkcija. Ja mislim da mi s oporbene strane gotovo nikad nismo prešli brojku od 50. Nikad? Pa u jednom ili dva slučaja, ali u pravilu nama 20-ak zastupnika kod svakog glasanja fali. Ne doći na dan glasanja, izjasnit se kako dišeš, za mene je dezertiranje oporbene uloge. I to slabi zapravo Sabor kao instituciju i nam građanima šalje poruku jedne vrlo jalove politike. Da. To svima šteti, a ide u korist HDZ-a. Dakle, to je moja poruka onima koji se ne pojavljuju. Radite u korist HDZ-a. Dobro. Imat ćemo iduće godine puno izbora, već ju sad zovu super izbor na 2024. ali prije toga i antikorupcijsko vijeće koje se nedavno održalo sve po pitanju arbitraže INA-MOL. O tome i o nekim drugim temama kad se vratimo sa naše pauze i glazbenog broja. Po vašoj želji slušamo Masima Krug u žitu, je li tako? Tako je. Može. Uz Masima i Krug u žitu ulazimo u drugi modul današnjeg tvorničara, posljednjeg tvorničara uživo sa gostom, a naša današnja gošća, kako smo najavljivali kroz jučerašnji dan, ali današnje jutro, je saborska zastupnica Dalija Orešković. Još jedan put dobar dan. Dobar dan. Ko je ovo? Krugovi u žitu? To je Rilke, jel tako? Ne dire mi Krugove u žitu, se ne varam. Dobro, književnost ćemo staviti po strani možda za neki drugi put. Nažalost, evo, mi smo prošli jednu od pet tema koje sam otvorio, a imamo samo tri ulaza, no zato ćemo malo požuriti. Mislim da ćemo stići sve. Antikorupcijsko vijeće nakon kraće pauze, ako se ne varam, opet zasjeda i nažalost opet prolazi u znaku svađe, a ne rasprave. Hrvoje Zekanović i Nikola Grmoja po tko zna koji puta kolateralna žrtva, točnije potpuno slučajni uzrok svađe ste vi. Jer ste bili zapeli u prometu, nije bilo kvoruma, pa Hrvoje Zekanović rekao da će ga on srušiti bez samoga sebe. Neka od najznačajnijih od povijesnih znanstvenih otkrića nastala su slučajno. Pa mi se čini da je zapravo i ovo dobar model da se pusti Zekanovića da prvih 15 minuta divlja, jer mu je to jedini cilj. I ako ste primijetili, svi portali su uglavnom prenijeli tu svađu, a gotovo se ništa ili vrlo, vrlo malo pričalo o onome što je bila tema te sjednice. Bio je on meni tu gost, dosta zanimljiva persona, uspio sam izvući iz njega nešto materije. Zašto se to njega pušta na antikorupcijskom vijeću da se tako ponaša? E pa to je dobro pitanje, zašto ga je uopće HDZ tamo poslao? Poslao ga je da radi nered i da onemogućava raditi. Stoga mislim da mi ostali članovi bismo trebali svaki puta smisliti neku taktiku
nečije kašnjenje ili nepostojanje kvoruma ili naprosto napuštanje prostorije dok Zekanović ne izvede svoj performans. Uh-huh. Što se same rasprave tiče, ne može baš u njoj kvalitetno doprinijeti. Pa onda kad mu adrenalin splasne, kad postigne to što je htio postići, naprosto vratiti se natrag u prostoriju i nastaviti se radom. Ok, imali smo neke zanimljive goste na ovoj sjednici, pozvao ih je upravo Nikola Grmoja na nagovor gospodina Zekanovića, koji je onda htio srušiti kvorum uz goste koje je i sam htio čuti. To su uglavnom Mostovci, Dobronić i Panenić, gospoda. Što su oni izjavili, što je izjavio gospodin Petrov? Gdje smo zapeli, što je sa tom arbitražom između INE i MOL-a, imamo li novih saznanja i što je s te famozne 2 milijarde trebali Hrvatska platiti? Dakle, ajmo redom. Da. Cilj Zekanovića je očito bio destruktivan i cirkus. Stvaranje cirkusa i stvaranje kaosa. Uh-huh. Što se tiče iskaza na kojima je on inzistirao, on je htio poentirati da su za nastavak arbitraže krivi Mostovci. I da je to skupo bilo upravo zbog njih. To je netočno. U globalu gledano, u toj arbitražnoj odluci Hrvatska je relativno dobro prošla. Da nije bilo arbitraže, trebalo bi se platiti nekakvih 10 milijardi. Ostalo je otprilike 2, sad pričam u kunama, jer je tako još uvijek jednostavnije prikazati. Uh-huh. E sad, došli smo do točke je li i tih 2 milijarde nužno ili nije nužno platiti. Uh-huh. Još od prošle godine prva sam počela na tome inzistirati i podnositi nekakve saborske inicijative zajedno sa mnom i neki drugi oporbeni zastupnici stranke i klubovi. Naime, nakon istupa Radovana Dobronića, kojeg smatram trenutno najvećim autoritetom pravnog sustava Republike Hrvatske, što položajnim autoritetom jer je predsjednik, a što i njegovim pravnim promišljanjem, mislim da Hrvatska treba stati iza zaštite svog javnopravnog poretka. Javni poredak kaže da se dvije ugovorne strane, pa čak i kad je jedna od ugovornih strana sama država, ne mogu odreći tih prisilnih pravila. Mm-hmm. A ona između ostalog kažu da odredbe ugovora koje su prisilne pravnom poretku ili moralu su ništetne po sili zakona. Mm-hmm. Takvom se mora smatrati i svaka ugovorna pogodba koja je posljedica kaznenog djela. Nakon arbitražne odluke naši sudovi su utvrdili da je Ivo Sanader taj ugovor sklopio kaznenim koruptivnim dijelom. Uh-huh. Pa i sam ugovor, pričam o ugovoru o prijenosu upravljačkih prava, arbitražna klauzula je sastavni dio tog ugovora, to je ništetno po sili zakona, gotovo, kao da nije postojalo. A onda sve što iz toga slijedi, a u međuvremenu je uslijedila i ta pravomoćna presuda, također je ništetna. Tako se trebao postaviti naš pravni poredak, vrlo kratko i jasno. I nikakva međunarodna pravila javnopravni poredak Republike Hrvatske ne mogu srušiti. Stoga mislim da je mišljenje 4 pravna fakulteta koja su dana na zahtjev Andreja Plenkovića pogrešno intonirano. Dobro. Za početak ta mišljenja kažu, sad ću ja to pojednostaviti radi slušatelja, naravno, da postoje razlozi za, ali postoje argumenti protiv. A koji su to argumenti protiv? Mislim, argumenti protiv kažu da kada se ne bi priznala ovrha ili priznanje arbitražne odluke u Republici Hrvatskoj, još uvijek bi se mogli priznati u nekim drugim državama, članicama, i tamo bi se mogla provesti ovrha. To bi značilo što? A to bi značilo, sad da ja skratim, ko Schrödingerova mačka. Aha, i živa, okay, je i mrtva, ovisno o tome hoćemo li otvoriti kutiju ili nećemo. Kutiju ili ne, da. Mislim da su ta mišljenja kukavičje jaje. Vrlo ružno reći i vrlo bahato s moje strane, ali nemam i druge i ja sam spremna preuzeti na sebe taj metak da me se proziva bahatom i umišljenom. Mm-hmm. Ali Andreju Plenkoviću je trebao alibi i ovakvo dano mišljenje mu upravo taj alibi daje da do presude, da do isplate dođe. Mm-hmm. A sredstva za isplatu su osigurana još u rebalansu proračuna krajem prošle godine. Dakle, i državno odvjetništvo na neki način kaže, ne kaže decidirano moramo jer slijede posljedice te i te. Mm-hmm. Nego kaže pa bilo bi oportuno. Da se bilo to bi, učini. Pa da, pa platiš, pa mi onako to plaćaju hrvatski građani i porezni obveznici, koga šiša ne dajemo iz svog džepa. Dobro, samo red veličine, to je riječ o količini 2 milijarde eura, je li tako? Ne 2 milijarde kuna, a kune, onda, nemojte dobro, me da ja preračunavam. Pa to vam je red,
samo sekundu, sad ću ja ispas blesav. Nećemo. Ja, dok ja izračunam i nastavite. Sama presuda glasi u dolarima, tako da mislim da je oko 196, ali tu su sad i kamate, pa sad u lipu ne mogu izračunati. Nije niti pretjerano bitno, radi se o velikim novcima, samo sam to htio u neku ruku prezentirati, kako smo uveli euro, moramo se držati naše službene valute, pa makar na silu se naviknuti. Znači, puno novaca, koji su neki rokovi, kad bi to trebalo biti plaćeno? Pa onog trena kad MOL kaže da to želi vidjeti na svom računu, odnosno kad pokrene neki postupak po tom pitanju. I tu se ponovno vidi da naša vlada ne zna zauzeti stav, da se ne zna postaviti, da ne zna potraživati, i ono što očito, barem ako je slušati gospodina Šterna i brojne druge koji su bilo u medijima, bilo na antikorupcijskom vijeću svjedočili, ni MOL nikada nije ispunio svoje obaveze. Tu pričam o ugovornoj obavezi, ulaganja u rafinerije i tako dalje, svih šteta koje su kao posljedica toga nastale. Dakle, mi se naprosto držimo pasivno, sluganski, bez vizije, bez cilja, i štetimo i strateškim i energetskim i gospodarskim i svim drugim interesima Republike Hrvatske. Da. Čini se da u ovom trenu da je antikorupcijsko vijeće možda jedini medij koji dobiva koliku toliku pažnju, koji se može pozabaviti s ovim pitanjem. Vi sjedite na tim sjednicama, koga biste vi htjeli vidjeti tamo ko još nije bio, a možda je bio pozvan ili nije još, ko bi mogao malo rasvijetliti cijeli taj slučaj, barem u ovim gabaritima ograničene moći djelovanja koje svi vi skupa imate kada se priča o tome? Pa evo, plan je, ja se nadam da mi kolega Grmoja neće zamjeriti, ali nekakav naš plan je da na sljedećim sjednicama saslušamo i neke od zviždača, primjerice Predraga Sekulića, ali i brojne druge. No moram samo reći da antikorupcijsko vijeće ovakvo kakvo je, radi ono što ovog trena može. De facto se pretvorio u jedan saborski odbor koji provodi saslušanja radi, kako bi javnosti ukazao na neke činjenice. Smatram da i to tijelo kao tako treba redefinirati. Dakle, ako stvarno želimo imati nekakvo tijelo koje se zove Nacionalno vijeće za praćenje borbe protiv korupcije, onda to tijelo ne bi niti trebalo biti sastavljeno od saborskih zastupnika, nego bi trebalo biti sastavljeno od eminentnih stručnjaka, pa čak i predstavnika antikorupcijskih institucija, koji bi onda donosili zajedničke stavove i možda čak i predlagali strategiju borbe protiv korupcije. Kod nas je to sve naopako. Strategiju korupcije predlaže vlada. I sad zamislite, imali smo vladu sastavljenu od HDZ-a kao pravomoćno presuđene stranke za koruptivno kazneno djelo, onda tu strategiju usvaja Sabor, sastavljen od parlamentarne većine, također HDZ-a, pravomoćno presuđenog za korupciju. Mislim, kakva je kvaliteta takvog dokumenta? Apsolutno nikakva. Pa mislim da su zapravo ljudi najviše frustrirani što sva ta silna vijeća ili tijela koja možda imaju neki glas koji bi rekao protiv, nije dobro, krivo, povreda načela, znate što želim reći, jednostavno nemaju apsolutno nikakvu moć. E pa to ja cijelo vrijeme govorim, možda je to najdosadnija rečenica. Pa sjeća se gospođa Nataša Novaković koliko puta, pa sjećam, povrijedio načelo djelovanja gospodin Marić, ako se sjećate tog vijeća. Pa onda ja dovodim u goste tadašnjeg ministra Koščevića, kažem da je to vijeće reklo da je Marić kriv, on kaže ne, nije kriv, on je povrijedio načelo djelovanja, da to nije isto. Evo, kad govorimo stvari o Povjerenstvu za odlučivanje o sukobu interesa, njima trebaju ta načela i trebala su ta načela. Radi tih načela i utvrđivanja sukoba interesa bez sankcije je pala jedna vlada. Međutim, danas je HDZ tu ovlast ukinuo jer je ona za njih politički opasna, ali druga tijela, tu su USKOK, DORH, pa tu je tako Nacionalno vijeće za praćenje borbe protiv korupcije. To je antikorupcijsko vijeće, ali ovo je kolektivno. Bi po svojoj unutarnjoj strukturi trebala biti tijela koja imaju i kičmu i bić. To znači da bi trebala imati drugačije ovlasti kao prvo. Dakle, trebala bi nametati strategiju, a ne pratiti njezinu provedbu. Trebala bi imati neki oblik sankcije ili prozivke za one koji se slabašno protiv te korupcije bore. Trebala bi analizirati
snagu drugih tijela, kapacitete drugih tijela. Pa recimo kad antikorupcijsko vijeće kaže čekajte malo, imate premalo financijskih istražitelja po državnim odvjetništvima, onda bi vlada u roku keks trebala zaposliti potreban broj. Mi nismo institucije formirali na način da doista imaju alate za obavljanje svoje zadaće. Manje više se to sve svodi na populističko popunjavanje pojedinih tijela. Pa za Boga, mi imamo Državno sudbeno vijeće i Državno odvjetničko vijeće u čijem sastavu sjede po dva saborska zastupnika. E sad zamislite Zlatka Hasanbegovića i Erminu Lekaj Prljaskaj, zastupnicu albanske nacionalne manjine. E, oni su recimo između ostalog zaduženi da ocjenjuju mogu li budući državni odvjetnici sastaviti primjereno, šta ja znam, jedan optužni akt. Aha. Je li to vama normalno? Ili provjeravati njihove imovinske kartice? Struka, ako se ne varam. Barem ne gospodinu Hasanbegoviću, on je povjesničar. Dakle, kao tako? Prvo i da im je struka, da. Oni nisu dovoljno stručni i kompetentni i vični za taj posao. A kao drugo, oni su saborski zastupnici. Jasno. Dakle, Hrvatska je fulala, pogriješila, a reći ću da je HDZ namjerno to tako posložio. Mi smo sve naše institucije namjerno napravili takve da su više polu ruglo nego tijela koja služe svojoj svrsi. I pa kad ja kažem da je Hrvatska institucionalno nedovršena i da su nam institucije slabe i da je razlog, odnosno posljedica takvog stanja, evo ova nepravda koju građani osjećaju na svojim leđima svakoga dana, to onda zvuči eto malo dosadno i apstraktno. Ali da. Na konkretnom životnom primjeru točno bi se moglo objasniti o čemu se tu radi. Eto, dosta zanimljivo. Status quo vlada u ovom društvu, ali mi nećemo slušati taj britanski hard and heavy sastav, nego slušamo Arsen Dedića. Koji je ono single? Sad mi opet mozak stao. Što ste me ono tražali? Otkad te ne volim? Htjela sam reći tko sjedi, tko stoji iza mene. Samo sekundu, tko stoji iza mene? Da, kako ja to sad ne mogu ulovit, to je tako zanimljivo. Vidite vi kako ovaj naš program. Dok ja to isčupam, ovako, našao sam, ali moramo prokomentirati, a to ćemo detaljnije kad se vratimo. Inače, policija je odradila, dok smo mi razgovarali, preskonferenciju vezano uz napad na HGSS-ovce. Jedan od HGSS-ovaca će dobiti prijavu. Više o tome zašto, kad se vratimo, moramo malo i pročitati. Nevjerojatno, ali naravno neće nam to biti forte. Forte su nam izbori 2024. godina, super izborna. Ali prije tih teških tema, ajmo malo uz Arsena Dedića i tko stoji iza mene. Dvanaest je sat i 35 minuta, čuli smo Arsena Dedića i njegovo retorično pitanje. Tko stoji iza mene? Ja se toplo nadam da iza vas ne stoji kakav MMA borac iz Rijeke, jer ne budete dobro prošli. A on će proći odlično. O čemu je točno riječ? Naime, policija je odradila preskonferenciju vezanu uz napad na Platku, ali da ne trošimo naše dragocijene minute tvorničara, ostanite s nama. U 13 sati u vijestima donosimo preliminarne informacije. A prije nego što se bacimo na super izbornu 2024. Evo, imate samo parcijalno ono što sam ja rekao i što ste i sami vidjeli. Općenito kao pravnica, kako gledate postupanje policije prema HGSS-ovcima uz ovo šture informacije što imate? Pa uz ove šture informacije čini mi se sve skupa prilično apsurdno i nemoguće. Očekujem da kažu nešto što bi nam vratilo vjeru da nisu svi skupa sišli sa zdrave pameti. Dobro. Eto, vidjet ćemo o kakvim se točno ozljedama radilo, evo za one koji žele znati više, ti mladići koji su prebili volontere HGSS-ovce dobili su samo prekršajnu prijavu za remećenje javnog reda i mira i nisu testirani na droge. Eto, sapienti sat. Ajmo mi malo u budućnost koja može biti i svjetla i tamnija, to ovisi o nekim događajima koji su ispred nas, ali ono što je sigurno je da ćemo tri puta na birališta, možda čak i četiri, ali to četvrto izlaženje bi trebalo ipak biti 2025. u eventualnom drugom krugu predsjedničkih izbora. Ako sam dobro pobrojao, prvo bi trebali doći izbori za EU parlament na Megdan, onda vrlo brzo nakon njih i oni parlamentarni, jer smo ih imali u pomalo neobičnom terminu 2020. i onda na kraju godine i oni predsjednički. Evo da prođemo općenito kroz tu tematiku, osjećate li u zraku da nam se sprema kampanja? Ja osjećam da nam se sprema Armagedon, a ne kampanja. Pojasnite. Mislim da
društvu fali ona neka energija uzgona i pobune. Nadam se da će možda evo ovaj današnji prosvjed javno je dobro koje se tiče zaštite naših plaža kao zadnjeg obiteljskog srebra osvijestiti građane da se za vlastitu državu moraju, ne samo mogu, nego i moraju boriti i da to ne mogu samo postojeće političke stranke, nego da i sami moraju postati aktivni sudionici društvenih i političkih procesa ako žele da se HDZ smijeni s vlasti. A smjena HDZ-a s vlasti je doslovno pitanje opstanka Hrvatske države i njezinih stanovnika. Ali uvijek postavljamo takvo pitanje i uvijek se postavljaju takve teze pred izbore i onda HDZ pomete izbore ili ti pregazi izbore ko plitak potok. To moramo priznati, jednostavno njihov know-how s jedne strane, terenska spremnost s druge, nisam ekspert, ali čini se da sve to što se priča da ljudi žele maknuti HDZ s vlasti, zapravo ne žele. Zapravo ne žele, točno, točno. Dakle, HDZ dijeli državni, proračunski, javni novac i resurse s kojima s pozicije vlasti raspolaže. Što je društvo siromašnije, a naše je sve više, to je veći broj onih koji o ovakvom sustavu egzistencijalno ovise. Bilo da se radi o radnim mjestima u javnoj službi, bilo da se radi o tvrtkama koje imaju lukrativne poslove, softverske poslove, sa raznim ministarstvima, bilo da se radi o velikim društvenim skupinama kojima vladajući dijele pozamašan iznos kolača. Dakle, to je ono tkivo biračko koje HDZ-u, dakle, za okruživanjem za njihov listić, sebi osigurava svoj život, svoju egzistenciju. Međutim, to na stranu, svi mi s ove druge strane spektra, bilo desni, lijevi, radikalni, umjereni u centru, nekako mislim, sad figurativno kažem, da si moramo opaliti jednu zdravu šamarčinu. Pa znate onaj film sa Tomom Cruzom, sad ne znam točno kako se zove, ali iznova mu počinje stalno dan, bori se sa nekakvim virtualnim mašinama, pogine pa se ponovno probudi. Minority Report. Specijalni izvješ, to može gledati u budućnost, pretpostavljam. E, da, mislite tako, na taj film, on ima one video zidove, početak 2000-ih, malo pa budućnost. To i onda on vidi svoj vlastiti zločin. Zapravo ne, to je velika rupa u filmu da ne vidi svoj vlastiti zločin koji kasnije počinje, a vidi ne, u budućnost. Ne, baš onaj sa vanzemaljcima gdje nekakve mašine ubija pa se probudi pa opet iz početka. Arrival? Ne, mislim da znam, ne mogu se sjetiti imena. Dobro, sad kad za vraga ni meni nikako ne ide naziv okay, filma, dobro. Ali poanta je očito nešto radimo krivo i moramo si osvijestiti da radimo krivo i da ako ovako nastavimo, a bez nekog većeg trzaja, bez nekog većeg pomaka ili neke male šok terapije na toj oporbenoj političkoj sceni, bez jasnog prodora ideje koja će biti zajedničko vezivno tkivo i s kojom će se veći broj građana sada apatičnih, rezigniranih moći identificirati, od sljedećih parlamentarnih izbora ne treba očekivati ništa. Da, to vam je Edge of Tomorrow, ako se ne varam. Edge of Tomorrow! Upravo to, gledao sam. Stalno se budi SF malo ovoga više u budućnosti. Da, zanimljiv film. Ima zapravo i dosta visoke ocjene, ovako na prvu ne izgleda nešto pretjerano dubinski, ali zapravo dobro. Ali nije uopće poanta u toj, nije naravno dubinski, što će biti, Bože moj, ali je stvar u tome da očito ova jedna oporbena scena, pa čak i mlade snage koje su puno obećavala, nisam sigurna da smo još uvijek te svježine i tog potencijala, moramo shvatiti gdje su nam bile dosadašnje greške. Dobro. Zadnje pitanje, pa ćemo i zatvoriti pitanje obnove. Imamo novog ministra Branka Bačića, koji je bio ministar prije 10 godina, ali u drugom resoru. Što očekujete sad od njega, je li on to vatrogasno rješenje, voli gospodina Raspudić često spominjati da je on taj fikser koji je nosio te novce USKOK, pa da je sad fikser za građevinu kad se više niko ne želi baviti s tim, jel se slažete s takvom ocjenom? A mislim da će on obnoviti par kućica kao Potemkinovo selo koje će prikazati kao neki svoj uspjeh, to će biti plaćeno doslovno ono ko ptičje mlijeko. Prave obnove neće biti. Mislim, sada pričati nakon 3 godine da sad ide tek zakon, kao da nismo već imali nekoliko zakona i to HDZ-ovih,
E sad idu programi mjera i plan obnove, kao da ih već isto tako nismo imali nekoliko, i to HDZ-ovih. Mislim, sve skupa jedna prazna priča. Pri tome Zagreb niko ne spominje. Zagreb je jedan zaboravljen, zapušten i prezren grad. A podsjetit ću da se najveći broj zgrada javne namjene, i to kažem od nacionalnog značaja, vitalnih za obavljanje nekih javnopravnih, pravosudnih i drugih funkcija, nalazi u kakvom stanju? Da, eto, vidjeli smo kako je stanje u gradu Zagrebu. Ono što se svakako izgasio se požar koji je mogao definitivno biti upaljen sa velikim štrajkom svih dionika holdinga, ali to je opet s neke strane i gradska tema. Vidjet ćemo što će nam donijeti budućnost u Zagrebu i hoće li nam ulice barem biti djelomično čiste u budućnosti. To bi bilo od mene to. Hvala vam na dolasku na našeg tvorničara. Prošli smo kroz ono najvažnije. Nisam vas namjerno pitao koliko ste puta bili u Saboru. Vidio sam da ste imali laganu prepreku sa kolegom Hrebakom. To moram nešto reći. Dajte, evo kratko, koliko ste vi imali replika u Saboru i javljanja, a koliko on? Dakle, mojih javljanja je bilo 1340 i tak nešto. Dakle, iznad 1300. Njegovih u ove 2,5 godine mandata svega 60-ak. Ali on je češće dolazio nego? Ne, on je češće štancao karticu, pa i u one dane kad Sabor ne zasjeda. A sad, je li on to baš štancao, je li on ulazi ili nije, o čemu se tu radi, o tom potom. Ali mislim da našim građanima trebaju zastupnici koji će u sabornici izgovarati ono što njihovo biračko tijelo želi čuti i tu se boriti za njihova prava i interese, a ne one kojih u sabornici praktički niti nema. Dakle, ona prazna stolica na koju se građani najčešće žale, jedna od njih je i Hrebakova, a to što se on po hodnicima, sobičicima i ko zna gdje je dodvoravao vladajućima da između ostalog i sebi osigura bolju izbornu poziciju na sljedećim izborima u Bjelovaru, eto, mislim da baš i nije u korist javnog interesa. Da, ali moram priznat, pratim dosta te saborske rasprave, kao da u trenucima kad je najmanje sabornika u klupi, da se zapravo i najkvalitetnije raspravlja. To sam ja zaključio. Što je punija sabornica, to je veći kaos. Zapravo su ona prepucavanja, doskočice, poskočice česte kad ima medija. E, upravo to. A u poslijepodnevnim, pogotovo večernjim nema satima, kad se zna nikoga da medije ne prate, tad se zbilja nešto suvislo i kaže, pa čak i s one druge strane, ali bar možemo razgovarati ko ljudi. Da, eto, možda je i uloga medija tu da prikaže Sabor u njegovoj stvarnoj slici i prilici, koja nije baš uvijek takva vređaona kako najčešće vidimo na vijestima. A ima tu i dobrog materijala, samo ga treba nažalost iskopati ako ste znatiželjni, ali ja sam iskreno mišljenja da bi nam to sve trebalo biti itekako servirano. Ali ja moram jednu stvar samo naglasiti. Hrvatska ima 576 gradova i općina i županija sa svojim predstavničkim tijelima. Poražavajuće za ovu naciju da političari više drže do općinskih vijeća, tamo nije tako prazno kao što je to u Saboru, ali Sabor je pod, što bi se reklo, povećalom. Mnogi koji tamo sjede očito nemaju što za reći. A sve dok Sabor ne postane tijelo glavnih političkih rasprava, koje se ne mogu voditi u praznim klupama, nama politika ne može biti bolja. Dakle, građani trebaju tražiti da one koji su izabrali i plaćaju za to radno mjesto u tom Saboru imaju što za reći. Ako nemaju, treba ih brisati sa lista. I dok ne promijenimo taj model po kojem se na liste, a onda i u saborske klupe dolazi dodvoravanjem stranačkom šefu, mi zapravo nećemo imati pravu parlamentarnu demokraciju. Ali nama su ti mandati kao svete krave, neotuđivi. Barem u Saboru. Barem se tako čini. Kao da se aktiviraju saborski mandati u trenutku kada se krene nizbrdo. To je ono što im uvijek zadnje ostaje. Je, ali nije u tome problem. Problem je kakvi ljudi. Dakle, problem je negativna selekcija unutar stranaka. Ali nema ni te selekcije. Razumijete što ću reći? Neko osvoji mandat, napravi problem, ali njemu je taj mandat gotovo pa ne otuđi, gotovo. Pa i to se može riješiti kad bi se htjelo. Ali kažem, promjena tog političkog modela, pa to se tiče i financiranja političkih stranaka i kome novac za saborsku stolicu sjeda i što se s time radi, to su onako bolne i osjetljive teme, a kada se toga dotaknemo, onda ćemo biti na pragu toga da pokušamo smisliti nešto zbog čega će politika biti bolja. Eto, još jedan put, 2024. godina, godina izbora, sve ovo o čemu smo razgovarali, sve to možete promijeniti upravo vi, naši slušatelji, ali i glasači, ali i moja gošća, ali ja osobno. Na izbore treba izlaziti, imat ćemo trostruku priliku, jednu za EU parlament koja nije uopće nevažna, ali tu su i puno važni parlamentarni, i potom za šećer na kraju
predsjednički izbori, vidjet ćemo što nam donosi budućnost. A hvala vam na gostovanju ovdje kod nas, a ja mogu samo odjaviti tvorničara uz ITD band rođen u Zagrebu. Jel može? Može. Jel vam to po čefu? Je. Odlično, evo zakon. A ostanite uz Radio Tvornica još malo i vijesti. Ja sam Islam Miličević, a ovo je bio posljednji live show ovoga tjedna. Sutra DJ Frks i moja malenkost. A pregled glazbe, svijeta, kulture, ali i umjetne inteligencije ovdje, sve od podne nadalje.